Narodno sportnog folklora ovdje u Zagrebu stigli su nam i gosti iz Grčke i to iz mjesta Rentis kraj Pireja, odnosno sa šireg područja Atene. Folklorna plesna skupina pripada društvu za atletiku i kulturu općine Rentisa, djeluje od 1990. godine. Kao i druga amaterska folklorna društva u Grčkoj, njeguju i prikazuju plesove iz različitih grčkih etnografskih područja. U skladu s time, društvo posjeduje bogatu zbirku grčkih narodnih nošnji iz različitih krajeva. Ovo društvo organizira nacionalni festival folklora i često gostuje izvan Grčke. Večeras će izvesti plesove s otoka Krete uz pratnju lire i lauta. Pozdravimo naše goste iz Grčke!